Netko joj je jednom rekao da je poput čuvene mučenice iz 17. stoljeća Dive Grabovčeve. Ali ona odbila tu usporedbu. Ona da je kao diva. Ta prekrasna, nedužna, 20-godišnja djevica koja je hrabro odbila bračnu ponudu turskog okupatora, kupreškog Tahir Bega. Očaran njome odbio je prihvatiti njezino odbijanje, pa ju je zaprosio i drugi put, preko posrednika, dok je ona čuvala ovce. Ponovo je odbila i pobjegla u planine. Treći se put Beg pojavio glavom i bradom, pronašao je i na smrt je izbo nožem. Ona je žrtvovala život kako bi sačuvala svoju čast. Za razliku od nje, Ese nije odprla raditi, barem fizički, iako je plakala i preklinala ga da ostavi na miru. Nije se fizički odprla ni Dušanu Duletu i što je još gore, sama ga je odabrala. S tim odabirom, odabirom života umjesto smrti, odrekla se svoje časti. I zato nikad ne može biti velika kao diva. Tako je to ona vidjela. Koliko je često poželjela da ju je okupator ubio, kao što su ubili toliko mnogo tisuća drugih, tako da može biti kao diva, čuvena i štovana, ikona, simbol snage i načela, vjerna samoj sebi i svom narodu. Kakva lijepa sudbina. Znala je zavidjeti onima koji su umrli, naročito ako su prije toga bili mučeni. Oni su bili junaci, mučenici. Patili kao što je Isus patio na križu zbog grijeha drugih. Oni su bili ti koji su navještali najveću tajnu života, suosjećanje u emotivno mrtvima i otupjelima. Nažalost, shvatila je da njezina sudbina nije bila biti diva. S druge pak strane, diva nije bila majka, čije dijete bilo uhvaćeno u stupicu negdje u Mitnici, u okupiranom Vukovaru. Diva nije morala živjeti za svoje dijete, spasiti svoje dijete. Nije li S bila diva na neki drugi, možda važniji način? Nije li i ona patila zbog tuđih grijeha i preživjela kako bi drugima dala život? Zadnja kap, onaj jedan događaj koji ju je uvjerio da krene na Radetu i Dušana Duleta, bio je kišni dan kad je naletjela na Dušana Duleta nakon svog povratka u Vukovar. Radetu je dotad vidjela već 3 puta i to ju je umalo slomilo. Ali kad je vidjela svog drugog silovatelja, donijela je odluku. Obojica će morati platiti. Prelazila je cestu i dugi niz automobila stajao je čekajući da krene. U tom trenutku primijetila je kako se vrata jednog automobila otvaraju i iz njega izlazi policajac. Odmah je prepoznala njegov profil. Bio je to Dušan Dule. Silovatelj i otimač, slobodan i nekažnjen, preobražen, zapravo promaknut u branitelja pravde, zaštitnika slabih, siromašnih i iskorištenih. Koljena su joj klecala, pomislila je da će se srušiti pred svima, ali nekako je uspjela prijeći na drugu stranu ceste i sjesti na obližnu klupu dok nije ponovno mogla normalno disati. Dušan Dule žustro je nastavio hodati neprimijetivši je. Automobili su ponovno krenuli u oba smjera, život se nastavio. S se zahihotao. Apsurdno. Budući da ništa nije bilo ni najmanje smiješno, ali taj hihot ublažio napetnost i spriječio da ne potrči za Dušanom Duletom i napadne ga golim šakama, jedinim oružjem koje je imala. Obitelj joj je rekla da je najbolje da to pusti na miru. Što će ljudi reći, to će oživjeti stara sjećanja po kojima je najbolje ne čačkati, kao da su sjećanja majušni grobovi raštrkani po čitavom gradu, što su zapravo i bila. Jedno sjećanje, jedan grob. Strašno je tako se sjećati prošlosti po grobovima, ali prošlost je živa poveznica bez koje bi čovjek poludio. Prekineš li jednu jedinu nit sjećanja, ono što ti preostaje
je ludilo. Ona je s time završila. Dala je svoj iskaz, rekla sve čega se uspjela sjetiti, sve pojedinosti, kako je bilo, i mora da je to bilo dovoljno jer je državni odvjetnik podnio tužbu za silovanje protiv Radete i Dušana Duleta.